ako gledamo ovu stopu od 4,1%, dakle za veljaču ove godine, ona je zapravo najniža stopa od listopada 2021. Dakle, na godišnjoj razini imamo najvišu inflaciju u eurozoni. Kako to komentirate? Dakle, kako je to eurozona, drugo je dakle, članice Europske unije. Dakle, uvijek se nekako, kada gledamo te podatke, izostave zemlje koje nisu ujedno i u EU području. Ono što sam zapravo i namjerno naglasio, ako gledamo tu usporedbu siječanj i veljače ove godine i tu stopu rasta, odnosno stopu inflacije Republici Hrvatskoj, ona je zapravo, odnosno 13 zemalja EU područja ima veću tu međumjesečnu rast, međumjesečnu stopu nego što ima Republika Hrvatska. Hrvati plaćaju najskuplju hranu u Europi, a cijene većine poljoprivrednih proizvoda lani su bile više u odnosu na godinu prije. Posebno jednog voća, kruške. A zašto? Kristina Širjek. Na tržnici ima svačeg, ali ne i za svačiji džep. Kilogram krušaka od 2 do 4 eura. Lani smo ih plaćali čak 120% više nego godinu prije. Da su pokolo kruške otišle gore, nevjerojatno. Trešnje su išle gore dosta. Još ih nema. Koliko će tek onda otiška dođu? Danas vam 20 eura nije ništa, evo ja sam je sad potrošao, ja ne znam šta, dva puta sam bilo na plaću. Cijene su visoke, nažalost, ja ne znam kako ljudi žive. Eto, iskreno, poruka za političare, nek malo razmisle. Kruške i jabuke u Hrvatskoj nije lako pomiješati. Cijena jabuka rasla je 11%, što je gotovo ništa u usporedbi sa 100%-nim rastom cijene krušaka. Rast zaista je, on je posljedica prvenstva klimatskih prilika u Europi. Konkretno što se kruške tiče, najveći proizvođač kruške pojedinačno u Europi i Italiji, ona je prošle godine imala 70% manju produkciju. Tako da je to prvenstveni razlog, a mi smo uglavnom orijentirani što se tiče kruške, obzirom da nema dovoljno svoje, orijentirani smo novoz iz Italije. Uz krušku nevjerojatni rast cijena od 66% ima crveni luk, mrkva 50, trešnja 37. Neprilike u novčanicima građana kada govorimo o crvenom luku i mrkvi stvorile su vremenske neprilike. Crveni luk sam dva puta sadio, drugi puta kad sam obsadio nešto uspilo, ali prva je grunda totalno propala, ništa se ima. Mrkva? Isto. Je to jedan od razloga viših cijena, baš te vremenske neprilike? To je sigurno. I repromaterijal i to sve i manje više sam zadržao cijenu. Ja se baš bavim i mrkvom i crvenim lukom, a čujte, malo je suša bila, ali imamo mi navodnjavanje kap za kap, a onda nekak uspije. Sve je poskupilo, sjemenje i sve, onda moramo i mi. 2 eura je i mrkva i luk sad. Da. Inače prije isto tak bilo, kad su bile kune isto je bilo tako. Kad su bile kune ipak je nešto bilo i skuplje. Žitarice, prema podacima Državnog zavoda za statistiku, pšenica je lani bila jeftinija 40% nego 2020. Kukuruz 44%, suncokret 46%. Pšenica, kukuruz, suncokret imaju pad u 2023. zbog priljeva velike količine ukrajinske jeftine robe na europsko tržište, što je, evo vidimo, posljednično uzrokovalo velike prosvjede seljaka diljem Europe. Nije dobro ni poljoprivrednicima, ali ni građanima koji taj pad nisu vidjeli na policama. Cijene kruha su se stabilizirale, međutim nisu se vratile na početne pozicije jer su i svi ulazni troškovi i dalje na vrlo visokoj razini. Cijene na vrlo visokoj razini, plaće na vrlo niskoj. Tako je bilo lani, a bit će, čini se, i ove godine.